Pa idemo da vidimo kako u maloj porodičnoj firmi Biofit iz Visokog, 20 km od Sarajeva, prave tradicionalnu tjesteninu. Brašno je osnovni sastojak svake tjestenine. Dodaju se još voda i sol. U nekim tradicionalnim receptima dodaju se i jaja. U ovu tjesteninu radnica će dodati još i komade pravog smrznutog zelja. Zatim se dodaje voda kako bi povezala brašno u homogenu masu. Dodaje se još sol koja tijestu daje dubinu okusa. Tijesto se mijesi sve dok ne postane glatko, spremno za oblikovanje. Kada tijesto bude spremno, počinje oblikovanje. Sušenje je ključan dio proizvodnje. To je trenutak kada svježe tijesto prelazi u stabilan, dugotrajan proizvod. Nakon sušenja tjestenine slijedi pažljivo pakovanje u najlonske vrećice spremne za put prema kuhinjama širom svijeta.